Mioć, načelnik opštine Kupres. A gospodin Mioć, evo ovdje u Liviću, znamo da imate klub koji povezuje se. Da se ti ovdje utakli selo sa Sotirom. Evo za mislim neko je tako značajno. Da, evo, napokon asfaltiramo. Ovo je projekat koji je trebao biti realiziran prošle godine. Međutim, problem sa izvođačima koji je evidentan ne samo na Kupres, nego na prostoru cijele naše županije. Imamo samo jednu firmu koja se bavi asfaltiranje evo, na našem prostoru, tako da evo, moramo se prilagoditi njima i njihovim rokovima, ali evo, određen pritisak je urodio plodom, evo, znači za desetak dana, odnosno 18. rujna 2009. ove godine imamo dan općine, tako da evo i ovo je jedan poklon stanovnicima evo Rilića i evo i stanovnicima Kupresa ovaj asfalt ovdje u selu Rilići, a isto tako evo danas imamo i završetak jedne isto ovako dionice na u selu Brda. Tako da evo krećemo pomalo se mičemo i iz grada da evo i u ruralnim dijelovima grada taj život prilagodimo i dovedemo, u stvari damo bolje uvjete, a istovremeno ovo će olakšati i sutra, odnosno zimi čišćenje snijega, daleko je lakše i jednostavnije čistiti snijeg na asfaltu nego da je to makadamska cesta. Ništa ne kažu da je jedan od najvećih problema i vodosnabdijevanje. Da, evo to je drugi problem, evo to dogovaramo i razgovaramo. I nedavno smo evo imali jednu delegaciju sa razine federacije i države gdje smo razgovarali o vodosnabdijevanju sela Rilića. To je jedan od problema, nažalost, ja bih volio da je to samo problem sela Rilića, ne, imamo mi malo i više problema oko snabdijevanja, ali evo, idemo korak u korak, velike su investicije, zahtjevnje, ne samo evo za prigradska naselja, mi taj problem vodosnabdijevanja, nažalost, evidentan imamo i u samom gradu. Kako ide povratak Srba? Imam zahtjeva za obnovu stambenih jedinica. Vidite, povratak, pa on je davno završen. Onaj ko je se mislio vratiti u datom trenutku, on je imao slobodan prostor za da se vrati na svoje. U to vrijeme je bilo i zahtjeva za obnovu i sve to. Međutim, sada su ti malo projekti kad je u pitanju obnova i zastali sa razine evo i federacije. Mi smo čak i slali i upite i prema Republici Srpskoj da se pomogne taj povratak. Međutim, ti uvjeti povratka su tako strogi da onaj koji ima imovinu negdje i raspolaže imovinom ili je smješten na prostor Republike Srpske ili evo imamo slučajeva iz Srbije, oni jednostavno više ne mogu dobiti ovaj sredstva ili materijal za obnovu. Tako da sad su oslonjeni većinom na same gospodarstva. Kupres je turistički grad, ima li tome segmenta razvoja? Pa ono sigurno što je atraktivno, to je razvoj ne samo zimskog, nego ljetnog turizma. Tako da vidimo tu kapacitete gdje bi se mogli uključiti svi. Evo zašto ne, ovdje imamo, evo sada, evo ovdje gdje se nalazimo, priroda je izmišljena, blizina šume, blizina magistralne ceste, evo i ovaj dio koji smo danas svjesno preduvjeti da se sutra ovdje neko može baviti agroturizmom, ne mora, evo, u ovom trenutku ne mora ništa, ali evo da barem smještajne kapacitete ponudi i domaću hranu turistima, sigurno će imati odziva, jer vidimo da je veliki pritisak i na iznajmljivače, naročito ljeti gdje se traže smještajni kapaciteti, ali kapaciteti koji su malo izvan grada. Znači ono što je sigurno ljudima koji dolaze izvana, njima treba mir ovdje koje je u gradovima i mjestima gdje oni žive, gdje se nalaze jednostavno nemaju i svi smo nekako želi malo divine, šume i odmaknuti od načina civilizacije.